I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi klip na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako da instalirate igricu Stick Fight. Evo vidite. Pa hajde da počnem. Ovaj link ću vam ostaviti u deskripciji klipa, tako da kada uđete u ovaj klip idete samo download. Kada vam se skine odavde, ako preko Mozile prebacite na desktop ili ako preko Googla, ovdje će vam biti, onda dobit ćete ovakav file, točno bit će vam na desktopu, uđete, ovo sam ugasim, onda uđe, tačnije ovaj file, idete desni klik na njega i extract here. Znači idete to i ili raspakuju ovdje, kako vam je na balkanskom mjestu. I kada to uradite, dobit ćete ovakav folder. Ovo možete da obrišete, ali ja stavljam ovdje, pa sledite. Uđete u ovo, uđete onda u ovaj folder i ovo vam je igrica. Idete desni klik, send to desktop. I onda će vam se ovakva ikonica pojaviti i vi stavite tamo gdje držite igrice. Ja se slučajno sada ušao sam. I dobit ćete ovakvu ikonicu, stavite na mjesto gdje vam stoje igrice i samo pokrenite. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali, ostavite like, share i subscribe, vidimo se sljedeće. Pozdrav!